Cijenjeni gledatelji, lijep pozdrav na početku još jednog Sportikosa. U narednih 45 minuta govorit ćemo o najzanimljivijim sportskim događanjima u našem gradu, županiji, Hrvatskoj i puno šire. Prošlu emisiju smo posvetili dobar dio rukometu i RK Nexeu iz Našica, koji je igrao tada prvi susret trećeg kola Kupa EHF-a. Pa sad s radošću mogu u našem studiju ponovo ugostiti gospodina Zdenka Kordija, trenera Našičkog Nexea. Dobro večer i dobrodošli. Dobro večer, hvala na pozivu. Vaš smješak i lijepi izraz lica sve govori. Nexe je po prvi puta ušao u ligu EHF-a nakon prošlosubotnje domaće pobjede nad rumunjskom Potaisa Turdom od 15 pogodaka razlike, čak 35-20. Prekjuče ste u podnevnom terminu, malo iza podneva, igrali u rumunjskoj Turdi uzvrat. Izgubili ste 26-23, poraz koji je sve razveselio i značio ukupnu pobjedu i prolaz u, kažemo, ligu EHF-a među 16 najuspješnijih momčadi u tom renomiranom europskom klubskom natjecanju. I to je, moramo spomenuti, povijesni uspjeh Nexea, ali povijesni uspjeh hrvatskog rukometa, jer Nexe je prvi hrvatski klub uopće koji se plasirao u završnicu i završne skupine Kupa EHF-a. Kako sada, evo, još svježih dojmova iz Rumunjske, kako je bilo u paklu rumunjske Turde? Pa već nakon prve utakmice naravno da smo bili jako zadovoljni, ali i svi smo govorili nije to još gotovo. Treba, međutim, vrlo je teško si pripremati za uzvrat nakon 15 golova, stalno ti se to vrti po glavi. Kako smo se dobro pripremili za prvu utakmicu, kako smo dobro analizirali, što se i vidjelo, jer to je dobar protivnik. Naš rezultat u prvoj utakmici bi možda sugerirao nešto drugo, ali je odličan protivnik. Ali smo se isto mi tako dobro pripremali za uzvrat, jer smo pripremali neke varijante koje bi, razmišljajući onako šta bi to oni mogli napraviti da nas iznenade. Oni jesu pokušali stvarno sve da nas iznenade, niz taktičkih zamki su radili, na to smo sve dobro odgovorili. Malo su nas uzdrmali, da tako kažem, u samom startu, počeli su se odvajati. Mi smo uspjeli do polovine iskontrolirati utakmicu na tri razlike. Drugo polovine smo se dogovorili da stisnemo još jače, da im sad ne dozvolimo da ponovno nakon predaha ponovno povećaju tu prednost. Uspjeli smo doći do egala, na kraju smo izgubili jer smo i rotirali. Rotirao sam ekipu znajući da igramo već u srijedu nakon utakmice, da igramo u Kragujevcu. Išli smo bez Jurjevića i Nujića koji su povrijeđeni. Na putu su bili i Mrđenović i Crnić koji nisam htio riskirati, oni su polu zalječeni. Tako da u svemu tome je to ispalo odlično. Proveselili smo se odmah na terenu, onako zajedništvo. Moram istaknuti, pratila nas jedna grupa navijača kojom ovom prilikom želim zahvaliti i sigurno nam je to puno značilo. Na kraju jedna dobra atmosfera, jedno veliko zadovoljstvo. Želio bih iskoristiti ovu priliku da se zahvalim svim igračima na ostvarenom rezultatu, svim svojim suradnicima koje rijetko kad ko spominje, znači fizioterapeutima, trenerima, kondicijskim, medicinskoj službi, vodstvu kluba, sponzorima, generalnom sponzoru i ostalim sponzorima, svim ostalim suradnicima koji su doprinijeli nešto tom klubu, navijačima, pogotovo ovima koji su bili s nama i nekoga koji obično se zaboravaju u takvim prilikama, a ja bih želio istaknuti, to je predsjednik kluba Josip Ergović. Koji večeras treba biti s nama, ali je nažalost spriječen poslovnim obvezama. Da, zašto bih želio njega istaknuti? Zato što smo protekle dvije godine ovaj rezultat smo napravili sa možda najmlađom ekipom unazad nekoliko godina. I sa najmanjim budžetom. Prije dvije godine smo počeli podmlađivanje. Prošle godine smo promijenili 7 igrača, doveli 7 novih mladih igrača. Ove godine smo promijenili 5 igrača, došlo je 5 novih mladih igrača. Znači, ove dvije godine 12 novih igrača. Od starijih u klubu ostali su samo Mrđenović, Perica, Lelić, Eter i pod navodnicima Božić koji je polusezonu prije toga došao. Zadnje dvije godine je bilo dosta teško. U te dvije godine jedini, ili ja ću reći jedini možda, ali rijetki, ali jedini je vjerovao u opstanak kluba, to je vjerovao Josip Ergović. On je bio ta pozitiva, on je bio u najtežim trenucima kad se nije vidjela ni točka na kraju tunela,
kad je bilo jako teško, on je smogao snage, on je bio pokretač toga, onaj zamašnjak pozitive, on je pokrenio mene, on je uvjerio mene da možemo, ja sam uvjeravao igrače i tako smo preživjeli taj jedan teške trenutke i drago mi je da smo došli do toga. U tim trenucima je trebalo se snalaziti i tražiti manje sponzore, snalaziti se za svaku situaciju. Veliku energiju je napravio, veliku, zahvaljujući njemu, mi možemo danas govoriti o tome da smo došli do tog rezultata. Prije 2 godine je to bilo jako upitno. Prije 2 godine ste zamalo ispustili njemački Magdeburg, vi ste tada bili u funkciji sportskog direktora. Za nijanse su odlučivale da je Magdeburg se izvukao i prošao dalje. Prošle godine ste igrali sa španjolskim Ademar Leonom, još manje nijanse su odlučivale, nek se ispao samo zbog ista razlika pogodaka, ali zbog manje postignutih pogodaka u gostima. Ove godine se izgleda sve vama naplatilo i taj predani rad ulaganju u mlade, upornost i sve skupa. Moramo podsjetiti i gledatelje i ljubitelje rukometa u cijeloj Hrvatskoj da ste vi uporno na početku sezone radili i rekli da tempirate formu za 11. mjesec. Rating Nexa je bio takav da ste u prvom kolu Kupa EHF-a konačno bili slobodni. U drugom ste relativno lako prošli kosovskog predstavnika Besa Familiju. Obje utakmice ste dogovorom klubova igrali u Našicama 43-26 i 40-25, ali onda je došao ovaj rumunski suparnik koji, kao što ste sami rekli, nije nimalo bezazlan. Vrlo iskusna momčad, pogotovo u napadačkom dijelu, ovi jaki vanjski igrači, pucači, vi ste ih slomili u prvom tom sustavu, pogotovo tom silinom, tempom i širinom klupe. Dosta toga ste sad rekli, ne znam što bi se prije osvrnuo. Da, odrađeno je puno toga. Mi jesmo bili slobodni prvo kolo, ali bi htio reći jednu stvar. Mislim da treba imati, da je ovaj rezultat napravila jedna pozitivna energija, jedno zajedništvo. Trebalo je vjerovati u ovu ekipu u pripremama, u prvim utakmicama SEHA lige, kada su mnogi upirali prstom u rezultate koji su bili na samom početku, a mi smo igrali prvih 4-5 utakmica sa vrhom Europe. Zagreb, Vespren. Tako je, Vardar i još neuigrani. Nije bila floskula, sad se vidi da nije bila floskula, da radimo, da znamo šta radimo. Stajao sam tada iza toga, stojim i sada, ali mislim da u svemu kako smo i onda bili skromni, tako smo i sada skromni, nismo prepotentni i mislim da ta skromnost i radišnost i jedno zajedništvo, jedna energija zajednička, da je to i donijelo ovaj rezultat i da smo rasli iz utakmice u utakmicu i da smo napravili sada nešto što nije niko mogao postaviti kao cilj. Neko spominje ovih dana da je to bio cilj. Nije niko mogao i smio postaviti to kao cilj ovoj mladoj ekipi. To smo si postavili sami, mi unutar nas, unutar kluba, u jednom razgovoru. Zašto ne probati? Zašto ne probati, zašto ne doživiti, svakom je to velika čast, doživiti Europsku ligu i struci i igračima. I evo, učinili smo to i mislim da je to ogroman korak. Uvjeren sam da je to ogroman korak. To je ogroman korak za hrvatski rukomet, ogroman korak za županiju, za Osijek, za Našice, za cijelo ovo područje, za klub, za sve nas. Evo, izanalizirali smo prošlost dalju i bližu. Ja bih molio režiju da pogledamo 4 šešira, 4 grupe iz sjedišta EHF-a po snazi i rejtingu momčadi, odnosno klubova. 4 grupe jakosne. U prvoj grupi Hamburg, Melsungen, njemački dvojac, Porto i Konstantna Rumunjska. U drugoj grupi Granoljers, Balaton Mađarski, Haslum, Norveški i Vojvodina. U trećem Fukse Berlin, njemački Sankt Petersburg ruski, Gorenje Velenje iz Slovenije, Guif švedski i u četvrtoj jakosnoj skupini uz Nexe, Skjern danski, Holstenbro danski i Winterthur iz Švicarske. Da podsjetimo, iz svake grupe se izvlači jedna kuglica i formiraju se potom. Znači, iz svake jakosne skupine po jednu grupu ponovo se slažu 4 skupine. Vi ste vjerojatno ovo malo i pogledali. Što bi vas zadovoljilo
već sami ulazak u ovo izabrano društvo svakako godi. Što bi se tu moglo izabrati od sljedeće sezone, već od veljače kreću te mini lige po četiri skupine? Da, to će biti jedan ogroman izazov za naš klub. Znači, za razliku od nogometa, ulazak u Evropsku ligu EHF ne plaća, klubovi sami snose troškove, tako da će to biti jedan sigurno teret i izazov, ali evo, s druge strane, to je jedan izazov za struku, za igrače, da napravimo jednu nadgradnju. Mi radimo korak, ovo je možda korak ispred nas, ali evo, želja nam je da se oprobamo u toj konkurenciji. Kad me neko pita šta bi volio, pa volio bi da dobijemo jednog atraktivnog protivnika. To kao je, što je HSV. Tako je, HSV recimo po mom ukusu. Donedavno europski prvak sa našim Duvnjakom. Iz druge grupe recimo susjede Mađare, Balaton Fredi, a iz treće grupe ako bi mogli birati, onda po nekakvim željama, pa bi bilo dobro da je tu Gorenje, bez obzira što su jako jaki, ali evo i atraktivan i blizu protivnika. Iz četvrte grupe nek se biram. Da, tako je. Ali hoću reći da je u ovom izabranom društvu puno i sudionika doskorašnjih i Lige evropskih prvaka, znači podjednako atraktivna i jako, jako natjecana. Evo prva grupa HSV, Porto, Konstanca, iz druge grupe Granares, onda je tu Vojvodina kvalifikacije. Znači, to su manje više klubovi koji su Fukse. To su manje više klubovi koji su ili igrali prošle godine Ligu prvaka ili su bili u kvalifikacijama ove godine za Ligu prvaka. Dobro, evo, zaključili smo ovaj dio EHF-a. Moramo se dotaći svakako i ovogodišnjeg izdanja SEHA Lige. Ušli ste, kao što ste rekli, otvorili ste serijom utakmica s favoritima, s pomlađenom momčadi još neuigranom, ali evo, tu ste među 10 momčadi, proširena je SEHA Liga u odnosu na prošlu sezonu, ali ste tu po planu, možemo reći, imate 7 bodova na 7. mjestu od 10 klubova, 2 domaće pobjede i jedan veliki, veliki remi, 26-26 upravo protiv Vojvodine u Novom Sadu, domaće pobjede protiv Borca i Radničkog, upravo sada 3. prosinca gostujete u Kragujevcu kod Radničkog. Vrlo teško, zahtjevno, možda jedno od, možemo reći, najzahtjevnijih gostovanja obzirom na kvalitetu, odnosno ujednačenost suparnika? Sigurno da je jako zahtjevno iz više razloga. Jedan od razloga je što dolazi nam nakon ovoga rezultata u Europskom kupu. Jest da su i oni igrali Challenge kup i da su se plasirali dalje, a kod nas je, s obzirom na to što mislim da smo se dosta ispraznili i nakon prve utakmice, u prvoj utakmici, a i pogotovo potrošili smo se dosta i u ovoj drugoj utakmici, imamo, malo nam se zaredalo sada tih nekih povredica koje na svu sreću nisu velike, teške, ali ipak izbacuju igrače iz stroja na nekakvih 7 dana do 14 dana. Tako da nećemo ići kompletni ni u Kragujevac. Kratko nam je vrijeme za pripremu, ali evo, to će nas čekati, to smo i htjeli. To će i biti u drugom i trećem mjesecu će se igrati paralelno 6 utakmica SEHA Lige i 6 utakmica Evropske lige. To će biti ritam sreda subota, jedna nova, potpuno nova stvar za nas, jedno veliko opterećenje, ali to je škola sazrijevanja i želimo to probati, tako da jednostavno nemamo se pravo ni na šta žaliti. U svaku utakmicu želimo ući maksimalno, na svaku utakmicu idemo na pobjedu, bez obzira igrali kod kuće ili u gostima. Puno bi značilo ako bi odigrali dobru utakmicu i ako bi uspjeli ostvariti dobar rezultat. Moglo bi nam to puno značiti za konačni rezultat na tablici u SEHA Ligi. Na vrhu SEHA Lige je Vesprem, očekivano 9 susreta, 9 pobjeda, jedan od najjačih evropskih momčadi trenutno. Vesprem je izvanredno posložena ekipa. Kad smo igrali s njima, razgovarao sam sa Lilovićem, dosta mi je toga rekao što nisam znao. Mirko je tamo njihov već standardni vratar, tu je pričao je o tome na kojem su nivou, na stvarno fantastičnom su sada nivou, sazrijevali su iz godine u godinu, klub koji godinama već iz godine u godinu sve više ulaže, sve više sazrijeva, došao je do jednog stvarno visokog nivoa.
imaju izvanredan fond igrača, ove godine su se još pojačali sa igračima iz Bundeslige iz Švedske, tako da izvanrednu ekipu imaju i oni su s pravom tu na tom prvom mjestu. Vardar, izvanredna ekipa koja je ove godine jako puno uložila također. Da ne nabrajamo sad tu dalje sve ostale ekipe koje su naš Zagreb, koji bi želio ovom prilikom reći, kad smo spomenuli naš uspjeh, želimo ovom prilikom ponovno istaknuti da sada želimo i Zagrebu da napravi, navijat ćemo za Zagreb, da napravi i Zagreb taj iskorak u sljedeću fazu i da to bude Lige prvaka. Jedan i drugo dobar rezultat za hrvatski rukomet. A što se ostalih klubova tiče, tu je tih šest klubova, sad je nešto u problemu, tu je Meškov sa izvanrednom ekipom, tu je Tatran sa izvanrednom ekipom, to su sve reprezentativci. Tu je nešto malo Metalurg upao u krizu, vidjet ćemo kako će se razvijati. Ja i mi u klubu smo izašli im u susret, mnogi su nam rekli zašto ste to izašli u susret, mogli ste dobiti utakmicu za zelenim stolom, a ne želimo... Pristali ste na odgodu susreta. Tako je, kada je recimo utakmica sa Zagrebom registrirana jer nisu došli, nas su isti taj dan molili da im odgodimo, trebali smo za dva dana igrati, oni ne bi to mogli složiti ekipu, ali smo pristali jer želimo... I nama je bilo teško i znamo kako je nam je bilo, a želimo im da ne da im bude lošije, nego da im bude bolje i da stasaju i da odigramo utakmicu na njihovom terenu u pravom ambijentu kako oni to i zaslužuju i kako oni imaju. Jer je u Makedoniji jedna rukometna ekspanzija, navijačka, fenomenalna atmosfera i reprezentacija im je sa našim Ivicom Obrovanom vrlo visoko, tako da... Njih je potresla malo financijska kriza, došlo je do štrajka igrača, ali eto, vi to niste sportski, niste htjeli to iskoristiti, odigrat ćete poslije. Ništa, evo za sam kraj razgovor da podsjetimo, pet puta uzastopce viceprvaci Hrvatske, želimo šest puta da nastavite i dalje. Domaće prvenstvo, eto, domaći kup i eto, Seha Liga i također evo, Liga EHF-a od veljače nadalje. Puno uspjeha vam želim. Hvala lijepo, ja bih želio iskoristiti ovu priliku, jest da je malo rano, ali to je vrlo blizu, 13.12. znači subotu i 17.12. srijeda igramo dvije utakmice SH Lige. Osječki gradski red. Tako je, 11. i 12. kolo. Subota 13. je protiv Meškova, Brest Meškov Bjelorusije, a 17.12. igramo protiv Vardara. Znači dvije izuzetno jake ekipe, mamac za publiku. Dolazi vrijeme darivanja, pa neka roditelji daruju djeci i neka zajedno dođu na utakmicu i neka si daruju dvije lijepe sportske priredbe. Eto, tamo ćete se nadovezati na Evropsko prvenstvo žensko skupina D, koje će se također odigrati ovdje u Osječkom gradskom vrtu. Osijek je domaćin jednoj skupini D u kojoj će igrati Slovačka, Crna Gora, Srbija, pa i Francuska, pa dođite i pogledajte. A kad smo već kod najava i za kraj rukometne priče, pozivam vas Veteranski rukometni klub Osijek 5. i 6. prosinca sada u Osječkom Zrinjevcu organizira tradicionalni 12. rukometni međunarodni turnir. Nastupiti će 13 muških i 11 ženskih ekipa iz 5 zemalja ove regije, oko 250 sudionika, 53 utakmice, besplatan ulaz u Zrinjevac, pa svakako dođite i pogledajte tradicionalni veteranski turnir 5. i 6. prosinca, kažem, u dvorani Zrinjevac. A mi, evo, zahvaljujem se gospodinu Kordiju još jednom. Hvala vam. A mi prelazimo na nogometnu temu. Nogometaši Osijeka upravo u ovim trenucima gostuju na Riječkoj Kantridi igrajući posljednji susret 17. kola Max TV prve lige protiv domaćina Rijeke. A ovih dana u Osječkom gradskom vrtu okupile su se brojne generacije nekadašnjih igrača osječkih bijeloplavih. U oči blagdana okupili su se snimiti kalendar NK Osijeka za 2015. godinu, a mi smo iskoristili priliku i popričali s nekolicinom predstavnika više generacija NK Osijeka, pa pogledajte što smo zabilježili. Klub je u nastavku kontinuirane brige i za svoje nekadašnje igrače. Evo, okupili ste ih impozantan broj ovom prigodom. To je nastavak aktivnosti NK Osijek gdje vodimo brigu o svakom igraču pa i onima koji su obilježili našu povijest. Danas smo slikali za klubski kalendar, upriličili jedan ručak, okupili su se sve generacije koje su ostavile tu duboki trag u osječkom nogometu.
od najstarije koji je igrao gospodin Werner koji će dati izjavu za mene, pa do najmlađih koji su izašli gospodina Grnje, Ronalda i tako dalje. Ovim putem mi se htio zahvaliti jer ovo je u ovim teškim vremenima za NK Osijek velika podrška od strane bivših igrača što su u ovom trenutku skupili i vremena i živaca doći ovdje do nas i dati nam podršku. Gospodin Werner, recite nam, od kada ste igrali za ovaj osječki klub? 1997. u jesen smo Sekereš i ja iz Belomanastirske Šparte prešli u Proleter ondašnji, još se igralo dole kraj Drave i onda u nekoliko navrata sam se još vraćao. U međuvremenu sam bio i u Novosadskoj Vojvodini i ponovno u Osijeku i Osijek mi je ostao u najljepšem sjećanju i drago mi je što sam danas ovdje i što se borimo svi da Osijeku bude što bolje. Evo, povremeno se tu i tamo sjete klubske uprave i vas veterana, lijepo je ovako da se okupite ponovo vaše generacije, ovih što je preostalo od ovih najstarijih živućih. Da, nažalost je ispalo da sam ja od svih tih generacija sad koji su igrali najstariji, ali to ne znači još ja se osjećam još relativno mladim i koliko god možemo, mi ćemo biti na strani Osijeka i nastojati da živi u što boljem tempu. Jedan ste od najstarijih živućih igrača koji ste utkali svoj cijeli život u ovaj klub i njegove prethodnike. Kako se osjećate? Evo, ponovo su vas se svi sjetili iz kluba i okupili vas. Pa mislim da je lijepo što su nas sjetili, a sjeti se one inače svake godine s tim što dobijemo i počasne ulaznice, ipak na jedan određeni način većina nas i još uvijek se bavi sportom i oko kluba i dolazimo navijat, gledat. I nadamo se da će ovaj klub prosperirati još više i da će biti u vrhu kao što je bio nekad. Kako se vi prisjećate svojih dana iz ove sad perspektive, igračkih dana u gradskom vrtu gdje ste ostavili dubok trag i evo jedno lijepo okupljanje svih generacija ili većine generacija bijeloplavih? Pa izvanredno, kažem, jednostavno jedan doživljaj, mislim da bi to češće tako trebalo da bude, ali ovak prijatelje ne možeš ni susreti sporadično u gradu ili ovak imam neke kontakte sa pojedincima, ovak na jednom okupu još bi nas trebalo biti puno više i lijepe su to uspomene. Svi se mi prisjećamo događaja, određene utakmice, evo sad mi to evociramo koga se priča o vojsci, međutim sve je to lijepo, budi u nama neko osjećaje mladosti, one mladosti i rad koje smo ovdje proživljavali. Vrlo ugodno se osjećao kad sam izašao na teren. Kad sam izašao na terenu, točno onaj doživljaj gdje si trčao, vidio sam neke događaje, baš se sjećam kad sam centrirao loptu, pa Bošnjak je slijepo oči su njemu, još ga zovem, ajde idi na centar šut, ja prodrem po krilu, centrem i on glavu razbije, slijepo oči su i karijeru završio na taj način, tako da mi je to žao. I to mi proganja često puta za ti stvari sjetim. I tako da ima i ružnije, vrlo lijepe stvari. Kako sada u kratko možete vratiti film svih ovih godina, desetljeća u igračkom smislu i trenerskom koji ste ostavili dubok trag ovdje na ovom stadionu gradskom vrtu? Pa mi moram reći da, evo, ja baš poslije dugo, dugo godina sam došao u Osijek i došao na stadion i sigurno da me vežu velike, velike uspomene. Sigurno da drugačije se čovjek osjeća, malo se vratiš u te dane kad je bilo stvarno lijepih uspjeha i kad smo ulazili u tu prvu ligu, što je sigurno nezaboravno. Naviru lijepe uspomene i stvarno se čovjek ne može ni sjetiti onih ružnih. Tako da sam počašćen što smo se tako pokupili. Drago mi je vidjeti sve te dečke i starije generacije koje nema više puno, jer ja imam već dosta godina, i ove mlade dečke koji su napravili, naslijedili naš put. Tako da sam stvarno jako, jako zadovoljan i poslije dugo godina sam oduševljen sa dolaskom u Osijek. Pavo, ovdje ste ostavili dubok trag u igračkom smislu i u trenerskom svim generacijama. Kako se sad prisjetiti svih tih bijelo-plavih lijepih dana? Pa mogu reći da ovo sad danas, ovo je doživljaj za 10 godina unazad i za 10 godina unaprijed. Viditi svoje bivše suigrače, poljubiti se s njima, pričati dogodovštine koje su bile, to je nezaboravno zbog toga što ja osobno sam imao generaciju koja je bila
između sebe kolegijalna, dečke, družili smo se, voli smo nogometni klub Osijek, živjeli smo za pobjedu u Osijeku, družili smo sa navijačima, tako da sad ovo danas što je organizirana uprava NK Osijeka, hvala im puno za ovo, vratili smo emocije, vratili smo sjećanja, što je za nas u godinama velika stvar. Kako se prisjetiti svih tih lijepih druženja, prijatelja, igrača, uspjeha na ovom stadionu ovdje iza nas u Gradskom vrtu? Duboki trag, dugogodišnji, više desetljeća tako u ovom klubu, od igračkih do trenerskih dana. Prije svega moram pohvaliti ovu akciju i stvarno sam sretan da sam dočekao to da se brojne generacije nađu na jednom mjestu. Mnogo smo o tome pričali, nažalost teško se to moglo do sada ostvariti. Evo, zato sam sretan što je ovo rukovodstvo to uspjelo učiniti nakon toliko dugo vremena. Naći se u društvu sa toliko brojnim prijateljima, igračima, suigračima iz davnih vremena i prisjetiti se oni prekrasnih dana provedeni na ovom terenu, na brojnim utakmicama je nešto posebno i mislim da je to jedino što je preostalo nama starijima, ovako prisjećanje, druženje u jednom okruženju koje je vrlo teško skupiti da se tako družimo. Mirko, evo kako se prisjećaš ti ovih osječkih dana? Brođana je uvijek bilo u Osječkom gradskom vrtu koji su ostavljali duboki trag. Općenito je bila intencija brodskih sportaša Zagreb Dinamo. Međutim, spletom okolnosti naš nogometni klub Osijek je krenuo jednim sasvim drugim putem i naravno da smo mi kao Slavonci, kao Šokci, kao domaći dečki željeli nastupati i biti prisutni u našem gradu, glavnom gradu Slavonije, u Osijeku. Jedna lijepa sjećanja, jedna lijepa druženja u prekrasnom gradu kao što je Osijek grad. Riko, kako si ti prisjećaš svojeg dana ovdje u Gradskom vrtu i ponovno ste se okupili ovom prigodom? Iznimno mi je drago što se sjete nas, bivših igrača, jer kad se sjetim tu u prošlost, ti svih ljudi koji su se danas okupili, koji su krvarili za ovaj klub, i čak i u ono vrijeme kad se ispalo iz lige i mi koji smo ponovo uveli taj klub u ligu, to je vrlo lijepo slušati njihove dojmove, kako su oni prolazili, kako su igrali, šta se njima događalo, ali i šta se nama događalo u toj drugoj ligi dok nismo izborili taj ponovni ulazak poslije 22 godine u prvu ligu. Lijepo okupljanje nakon duže vremena svih generacija ili velike većine generacija ovog kluba koje su ostavili dubok trag. Evo i ti si ovdje ostavio trag svoje inozemne karijere u Njemačkoj. Pa drago mi je da sam dio ove velike priče koju bi ja volio osobno da se to nastavi dalje i ovako druženje. I svaka čast organizatorima u ovo vrijeme kako je teško. Mislim da smo mi to svojim zalaganjem, radom i trudom prijašnjih godina i zaslužili. Kako sada u kratkim crtama vratiti ovaj nedugogodišnji nego više desetljećni film u Gradskom vrtu u igračkom smislu, u direktorskom smislu? Evo, lijepo se prisjetiti i naći sa brojnim i nekadašnjim starim prijateljima. Pa to je u stvari nevjerojatno. Bogatstvo jednog kluba, bogatstvo grada, bogatstvo svih nas je ovakva jedna količina ljudi, igrača, naših prijatelja na jednom mjestu, svih generacija. To je ono što te ispunjava nečim da si imao kroz život, kroz karijeru, kroz život u našem Osijeku. Srce je puno i volim ih sve vidjeti, jer to što smo mi prošli zajedno i u dobru i u zlu i u kvalifikacijama i u pobjedama i u porazima, mislim da je odraz jedne dobre klape, jedne dobre ekipe i da je sve skupa imalo smisla.
Vi ste za svog direktorskog mandata, da tako kažemo, obnovili tradiciju okupljanja, vraćanja veterana u klubu. Evo, nakon jedne pauze je opet ovaj jedan pokušaj lijepi da se, eto, štuju nekadašnji vlastiti igrači. Pa gledajte, ništa ne počinje od danas ili od mene ili od jedne generacije. Ako hoćemo tradiciju, ako hoćemo privrženost našem klubu, onda moramo poštivati sve generacije od najstarijih prema najmlađima. Naravno, trebamo navijati i podržavati ove sadašnje igrače koji su sada najvažniji u klubu, ali ne smijemo zaboraviti ljude koji su, koji ne traže ništa, traže samo malo pažnje i koji su zavrijedili da ih se sjetimo, pa makar u ove predbožićna blagdanska vremena. Evo, cijenim gledatelji, u nastavku današnjeg Sportikosa osvrnit ćemo se nešto i na borilačke vještine. Jedna od naših redovitih rubrika Osbox krenula je tragom pitanja što je i kako sa našim osječkim FFC borcima, pa smo mi potražili Ivicu Tadjanova na njegovom radnom mjestu u teretani, pa pogledajte što smo zabilježili. Ivice, tu si u svojoj stalnoj bazi City Fitness, Poleo Sport. Kako se osjećaš ovdje u ovom sportskom učilišću, ili je za tebe to nešto već normalno? Pa evo, hvala vam na gostovanju. Htio bi samo reći da ovdje treniram zapravo samo tri puta tjedno. Radim kondicijske treninge sa trenerom Markom Kutlešom. Osim toga treniram u svom matičnom klubu, Hrvatski klub Osijek. Koliko puta je to tjedno na meniju ti naporni trenzi? Treniram 13 puta tjedno. Srijeda, ajmo reći dan za odmor, odradio sam jedan lagan jutarnji trening i nedjeljom ništa. Ovo ostalo je sve po 2-3 treninga dnevno. Kako se sad prisjetite, evo, nakon 6 mjeseci, one fantastične osječke večeri 4. travnja u dvorani Gradski vrt, tvoj debi pred domaćom publikom i sjajna pobjeda u FFC-u? Pa dojmovi od onda su odavno već slegli. Moram reći da borac kojeg sam pobjedio je pokazao se kao vrlo kvalitetan, jer je nanizao neke pobjede nakon borbe sa mnom. Ništa, da sam se odlučio otići na Futures, skupiti još nešto iskustva, pa onda njegovim stopama dalje na glavne turnire. Što je u međuvremenu bilo, kako je natjecanje bilo, gdje si još nastupio? Nastupio sam na tom Futures turniru, trećem. Postoji 4 turnira, četvrti je odrađen prije tjedan dana. Pobjedio sam 2 borbe, prvu sam se borio s Mađarom. To sam dobio odlukom sudaca i finale sam pobjedio borca iz Bosne i Hercegovine polugom na ruku, prvi rundi, i to je to. Kvalificirao sam se na super finale u Opatiju 20.12. Evo, pripreme su u punom jeku, pa vidit ćemo kako će to proći. Kakvi te protivnici očekuju u Opatiji? Ti si pobjedio na zagrebačkom turniru, je li tako? Da li si pratio, naravno, i ova ostala tri? Ko su ti najveći konkurenti u Opatiji? Jesam, pratio sam. Znači, borit ću se sa jednim borcem iz Srbije. To jest, ne znam još s kojim ću se od njih boriti. Pobjedio je, prvi Futures se osvojio jedan borac iz Srbije, drugi je dečko iz Zagreba i sad četvrti je jedan Austrijanac. Znači, ja sam svoj treći i sad će ići turnir četvorice u Opatiji, pa ćemo vidjeti ko će to uzeti. Što pobjednik dobiva? Pobjednik dobiva ugovor na tri borbe za 2015. godinu sa FFC-om. Evo, nadamo se da će FFC ponovno doći u naš grad. Što je s ostalim borcima, sa tvojim prijateljem, suborcem, osjećanjem, Sašom Milinkovićem, što on trenutno radi? Saša Milinković je trenutno kod Mirka Filipovića na pripremama, pomaže njemu za meč koji će imati, mislim, na Staru godinu u Japanu. Ima obranu pojasa, tako da je Saša tamo mjesec dana, će biti do 20.12. Bio je već u 2 navrata po 2 tjedna, Mirko je bio jako zadovoljan pa ga je zvao, eto. I sad meni jedino samo fali, on sad na pripremama ovdje, on je ta najjača karika u lancu koja sad trenutno fali, ali čupaju to drugi dečki iz kluba. Evo, vjerojatno nije ti dosadno sa trenerom Markom Kutlešom, ali sa Sašom bi ovdje isto bilo još zanimljivije, vjerojatno. Ma jasno, s Markom nikad dosadno.
Kakvi su treninzi, je li nešto trener zahtjeva novo ili pojačavate neki intenzitet, temperate formu? Tempiramo formu uvijek, da, to je, uvijek se na to pazi. Do sad nikad to nije iznevjerilo, oni uvijek su pokazali da zna napraviti dobar posao. Treninzi, svaki put nešto novo, ima jako puno novih ideja, jel? Tako da on je nepresušan izvor, hodajuća enciklopedija. Kako imaš ti iskustvo, imaš ovdje dovoljno sparing partnera? Imam, da, imam u klubu. U klubu ima stvarno izvrsnih dečki. To jako malo ljudi u Hrvatskoj zna, ali stvarno izvrsnih parteraša. Dolaze mi pomoći neki ljudi radi stand-up, kickbox. I eto, ovim putem se zahvaljujem Nino Vladušić i Davor Lukin, da tu je trener Matija Hojsak. Sve to lagano ukomponira Nikola Morača, on je glavni trener, on radi sam hrvanje i parter. I tu su svi ostali članovi kluba koji pomažu, da ne nabrajam, da ne bi sad nekog izostavio, ali zbilja jako puno pomažu. U prvoj polovini prosinca i Osijeku se sprema neko natjecanje, o čemu se radi? Radi se o prvenstvu Hrvatske u greplingu, to je 13.12. bit će u Gradskom vrtu, pa eto, pozvao bi sve borce iz Hrvatske i sve klubove koji se bave greplingom da se jave i da dođu, da nastupe, bit će sigurno spektakularno. Evo, pojasni samo našim gledateljima koji još ne znaju točno koja je to disciplina grappling, o čemu se konkretnije radi. Grappling je u principu, kako bi to najbliže približio, znači to je kao MMA samo bez udaraca. Dakle, borba u parteru gdje se rade poluge gušenja. Eto. Znači, poziv za 13.12. Eto, ko će od Osječana nastupiti? Od Osječana, velik broj Osječana, zbilja, mi ćemo imati jedno 30-ak boraca, pošto imamo sad podružnice i na Jugu 2, i u Dardi, i u Tenju, i bit će to sigurno velik broj Osječana na turniru. Ti ćeš se čuvati za Opatiju? Ja se čuvam za Opatiju, meni je to 7 dana prije, tako da ću ja taj zadnji tjedan skidat kile i samo odmor, i čeka me Opatija, jel ne mogu nastupiti ovdje. Puno sreće u Opatiji na Futuresu, i ako ne prije, vidimo se onda na FFC u Osijeku sljedeće godine. Ja se nadam. Hvala. Poštovani gledatelji, završnicu večerašnje emisije posvećujemo kuglanju, pa u našem studiju pozdravljam dvojac iz osječkog kuglanja. Do mene je Mario Mušanić, trener i igrač kuglačkog kluba Osijek. Dobro večer. Dobro večer. I ovdje je s nama Ivan Kovačević, trener kuglačkog kluba Kandid. Dobro večer. Dobro večer. Povod je naravno proteklog vikenda na osječkom Pampasu, tradicionalni osječki gradski derbi, samo rezultatski pomirljivo 4-4. Mario, kako si vidio ti ovaj derbi? Nakon 6 sezona u prvoligaškim borbama, Kandid je uspio otkinuti eto jedan bod. Do sad proteklih 6 sezona sve redom pobjede Osijeka. Pa je, evo, ja ove godine moram biti sretan i čestitati im na igri što su napravili, ali moram biti sretan i naglasiti da smo izvukli taj bod, jer jednu najlošiju utakmicu koju smo igrali u ovoj dijelu sezone smo baš u subotu pripremili našim navijačima. Ivane, ovo je bilo 11. kolo, uspjeli ste iznajmiti gradskog rivala, čime ste ih iznenadili i općenito kako ste zadovoljni dosadašnjim dijelom prvenstva? Trenutno ste na osmoj poziciji, 4 pobjede i ovaj prvi remi. Pa, ovim dijelom prvenstva smo jedan bod minusa onog što smo planirali. Imali smo bod neplanirani protiv Osijeka jer smo domaćini jedni i drugi na kuglani, a i na njihovoj razini kvaliteta je, kako bi rekao, malo ipak pozicionirani su kao klub, imaju Marija Lijovića, Mušanića i Šarkeze koji imaju status ipak reprezentativca, dok mi nemamo ni jednoga. Malo smo i starija ekipa godinama od njih, malo iskusnija ekipa, što ovaj put se pokazalo kao dobro u ovom derbiju, a mislim da derbi je, ono što sam i najavljivao prije utakmice, sam znao da će biti žestok i da će biti neizvjesna utakmica, jer mi na ovoj kuglani, barem domaćoj, igramo dosta kvalitetno, to i oni već znaju da mi možemo potegnuti. I igrali smo zadnja dva tjedna dobro, imali smo i prije toga jedno domaćinstvo već kod kuće. Tako da smo bili ono samouvjereni da mi možemo ovaj puta parirati njima u ovu utakmicu i mogu reći da stvarno nam je sad žao za onaj drugi bod koji nismo uspjeli osvojiti, jedan na set ili jedan ekipni poen dijelio do pobjede. Mada, evo, zadovoljni smo.
Mario, prošlu sezonu Osijek je završio na konačnoj trećoj poziciji. Trenutno ste sada nakon 11 odrednih kola na petom mjestu. Učinjak je 5 pobjeda, 2 remija i 4 poraza. Kako je to prolazno vrijeme? Kako možete u klubu biti zadovoljni? Pa, zadovoljni smo jedino s tim što smo još uvijek u nekoj kakoj takoj borbi, ali realno gledano mislim da kroz ligu ćemo teško doći do tog trećeg mjesta Europe. Ona što se situacija otvara je da krajem, polovinom šestog mjeseca, završnica Kupa Hrvatske je u Osijeku na Pampasu. Napokon smo dobili jednu završnicu od Saveza, tako da kroz taj kup planiramo, to je sad glavni cilj, znači Europa je uvijek bila cilj, tu planiramo izaći u Europu, jer kroz ligu smo napravili toliko kikseva već do sada da teško je vjerovati da ćemo sad nastaviti sa svim pobjedama, ali ja sam optimista uvijek bio i vjerujem da možemo napraviti neki napredak, mada je to, kao što se pokazalo u ovom derbiju, teško pošto baziramo se na naše mlađe igrače. Situacija u sportu je taka da se morate pa više okrenuti svom nekom bazenu i svojim igračima, što znači da ti mladi moraju stasat nekad, a onda je najbolja prilika da stasaju u sezoni gdje već nisi u situaciji da moraš braniti treće mjesto, jer si ostao već uskraćen neke bodove koji su već unaprijed, što je to ja rekao, bili upisani. Tako da mislim da ćemo ovim nekim tempom, možda nekad i neka iznenađenja neugodna, ali će biti nekih i ugodnih iznenađenja kao što je bilo sa Medvešćakom dva kola prije. Pa vjerujem da ćemo biti tu, eto, četvrto mjesto, možda treće, ako bude se poklopilo, ali kažem, kroz ligu vrlo vjerojatno ne, ali očekujemo kroz kup. Ivane, oba vaša, odnosno naša osječka prvoligaša, dijele sudbinu gospodarstva i općenito sporta u njemu, u ovom gradu i ovoj cijeloj regiji. Vi ste se čak malo i prije morali prilagoditi i okviriti te neke novčane okvire. U međuvremenu, eto, posljednjih sezonu dvije, to je dotaklo i KK Osijek. Vi ste prošle sezone bili deveti, bilo je osnovno da što prije osigurate ostanak, vi ste to uspjeli. Kako ste vi zadovoljni dosadašnjim dijelom prvenstva i što planirate općenito, eto, sa tom relativno iskusnijom momčadi, iako radite paralelno i sa mladim naraštajima u svom klubu? Pa imamo za cilj ove godine, mi smo krenuli i napravili ekipu za ovu godinu da budemo, ajmo, otprilike 8-9 mjesto koji prošle godine. Na sve druge ekipe, njihove kvalitete, mi smo to tako i odradili. Međutim, u Savezu su donijeli jednu čudnu odluku tjedan dana pred početka prvenstva da ispada 11. i 12. iz lige, da 9. i 10. idu u kvalifikacije. Tako da mi smo sebi sada malo taj cilj plasmana podigli, da znači budemo minimalno 8. ako bude 7. 6. mjesto, što je naša neka realnost sada na kvalitetu, jer mi smo se malo ipak ove godine pojačili, vratio nam se Vlado Knežević iz Fortune i došao nam Igor Koričić koji je bio dobar igrač drugoligaških Željezničara Belišće. Znači ovo drugo su sve dečki iz grada, iz Osijeka, plus Jeličić Nedeljko iz Valpova. Tako da imamo, ajmo reći, jednu modernu, kako bih ja rekao, ekipu, kvalitetnu, malo stariju do duše i radimo s juniorima, ali je problem nama juniori što mi nemamo dovoljno termina da bi mi mogli sada, nemamo svoju kuglanu i sa svojim terminima da bi mi mogli osnovati neku školu kuglanja i da bi posvetili više rada s mladima. To je problem prenapučenosti kuglana i termina kako Osijeku, tako nama, tako na Želji. Ali mislim da ćemo ove ciljeve svoje klubske ostvariti, da ćemo biti i dalje stabilni prvoligaš, pa ćemo vidjeti što će nam ekonomska situacija omogućiti. Mario, kakva je situacija s vašim mlađim kadrovima? Vi imate mlađu, potentniju, poletniju momčad, ali eto, za nešto više ipak neki drugi klubovi su u Hrvatskoj ipak još bogatiji i odlače onu najrafiniraniju, tako da kažemo, kvalitetu. Pa oni odlače one koji se, pa recimo, kroz te silne godine igranja u klubovima kao što smo mi, koji pokušavamo igrače stvoriti i onda odgraditi njegovu kompletnu karijeru igračku, e onda oni njega uzmu i normalno naplate naš trud sa, u njihovim redovima, da on odradi neki rezultat. Mi dalje baziramo se na istoj priči, znači lokalni kadar koji je, moja vizija je da ja mogu biti najstariji u ekipi, onda je ta ekipa kvalitetna, a još da možemo i odraditi to na terenu, to bi bilo super. Kažem, par utakmica je bilo, par utakmica ne bude,
moramo dočekati naše dečke. Ti dečki su svi redom kvalitetni, imamo i prvaka države u svom, ne jednog, nego i Tutnjević i Radoš, koji se igrom slučaja, evo sad je ozlijeđen, to moram spomenuti isto da smo malo bili hendikepirani. Ali evo, mislim da ćemo ovim nekim tempom uspjeti ovu sezonu zatvoriti kako treba i na godinu ući sa, znači, tim dečkima koji će imati jednu sezonu više igranja, pa će onda to biti kvalitetnije za nas. Evo za sam kraj razgovora, Zaprešić, branitelj naslova, ima strašnu momčad, Brna Bogdanović. Evo, mi ga smo Fučkar, motivirali, da, pa je srušio Janko svjetski Manje. Rekord, 734, da. Čovjek je čistio 305, naš suigrač, njegov sin kugla kod nas. To je bilo užitak za gledanje, praznik za oči. Mogu reći da sam uživao jer sam bio pored njega, Srećko Vuka igrao pored Branislava Bogdanovića kada je srušio taj svjetski rezultat. On je kuglanu, rekord kuglane srušio za 22 čunja. 305 prosjek je imao čišćenje, to znači manje od dvije kugle je radio u čišćenju. To je bilo strašno za gledat. Da li je Zaprešić moguće skinuti? Eto, izgubili su nakon dvije godine jedan prvoligaški susret od Poštara u Splitu, ali su i dalje prvi. Čini se da ih niko neće moći uloviti u obrani naslova. Pa mislim da je to bila neka trenutna slabost. Mi smo s njima igrali kolo prije, isto imali smo aktivan rezultat, ali kažem, opet mladost je tu presudila da je otišlo to na njihovu stranu. Ali definitivno imaju kadar koji teško da Medvešćak to može izdržati do kraja, odnosno u konačnici oni su i dobili Medvešćak na njihovoj kuglani, znači dočekuju kao domaćini. Još mogu izgubiti možda neke dvije utakmice vani ako im se ovako nešto dogodi, a Medvešćak mislim da je tu puno, puno lošiji i da teško mogu taj tempo pratiti. Tako da mislim da će oni svejedno obraniti titulu. Evo, sa željama da Osijek dohvati ipak to treće mjesto i Europu, Kandid da mirno uplovi u mirne ostanak mirne vode, ja vam se zahvaljujem na gostovanju u Sportikos. Hvala lijepo. Evo, cijenjeni gledatelji, bilo je to sve za večeras. Ja vas pozivam da nam se javite sa svojim pitanjima, prijedlozima na naš poznati mail sportikos@osvtv.hr ili putem društvenih mreža. Ja se zahvaljujem na pažnji, zakazujem novi sportski susret u isto vrijeme na istom terenu sljedeći ponedjeljak od 18:30. Hvala na pozornosti još jednom i doviđenja.